Ovo je naša ponuda ili akcija za ovaj tjedan. Dakle, ove dvije zbirke potpuno riješenih zadataka ili testova za peti razred. Prilično su debele, velike i ogromne. Zadaci su složeni u obliku testova. Prvo su zadani u prvom dijelu samo kao testovi, a u drugom dijelu su svi zadaci detaljno riješeni i objašnjeni. Cijena je prvi dio 130 kuna, drugi dio 130 kuna, ili ako uzmete oba dvije, onda vam je cijena 230 kuna. Plus ovaj tjedan dobijete na poklon sve ove formule, znači matematika 5, 6, 7 i 8, plus fizika 7 i 8, plus periodni sustav elemenata plastificirano, formule su vam plastificirane, dakle neuništive, i periodni sustav elemenata je u boji, neuništive. Možete i naručiti samo formule, ako želite samo formule bez knjige, onda vam je cijena za ove formule sve 60 kuna, a pojedinačno se javite na mail ili porukom ili nazovite na telefon, pa ćemo vam dati ponudu. I to je to za ovaj tjedan. Dan za vas.